Razvoj perpetualnih motora već odavno postoji. No zašto te tehnologije ostaju nedostupne za čovječanstvo? Razmotrimo što će se dogoditi ako već danas bude uvedena, na primjer, tehnologija generatora energije bez goriva, GBG, i kakve će to posljedice proizvesti u suvremenom potrošačkom formatu društva. GBG su generatori energije s učinkovitošću većom od 100%, odnosno proizvode više energije nego što je troše. Mali GBG snage 100 kW sposoban je u cijelosti opskrbiti električnom energijom više obiteljsku građevinu. Ako takav uređaj postavite na električni automobil, tada će se automobil kretati bez dopunjavanja koliko je potrebno. Više vam neće trebati benzinske postaje i žice, generator će moći generirati energiju u hodu. GBG se može instalirati ne samo u domove i na automobile, već i na helikoptere, avione, brodove. Uvođenje samo jednog GBG-a omogućit će čovječanstvu da se makne od upotrebe ugljikovodičnih goriva. Ovo je tehnologija koja može donijeti masu koristi, ali ne u potrošačkom formatu društva. Danas koristimo sunčevu i nuklearnu energiju, energiju vjetra, hidroelektrane i tomu slično. Svaki od ovih sustava vrlo je skup i radno intenzivan za održavanje, jer zahtijeva posebnu brigu. U svakoj etapi proizvodnje i procesuiranja energije uključeno je mnoštvo ljudi. A sad zamislimo da će svaki čovjek na planeti imati generatore bez goriva. To znači da će električna energija postati besplatna, no pri tome milioni ljudi će ostati bez posla. To su stručnjaci koji su opsluživali elektrane i oni koji su radili na benzinskim postajama. Svi će, od direktora do spremačice na benzinskoj pumpi, ostati bez posla. Sve tvrtke ili kompanije povezane s područjem proizvodnje energije ostaće bez prihoda. A tu su logističke tvrtke i proizvodnja žica, cijevi, pa čak i sve opreme koja je bila neophodna za elektrane. Proizvođači, dobavljači i prodavači solarnih baterija neće biti nužni. Nepotreban će također postati benzin, što znači da će iščeznuti cijela industrija koje su proizvodile i prevozile naftu, a također i plin. Hidroelektrane će prema tome također biti zamijenjene bezgorivnim generatorima, što znači da će svi radnici i stručnjaci koji održavaju rad brana ostati bez posla, što znači bez sredstava za život. Čak će i inženjer, arhitekt ili graditelj koji je sudjelovao u projektima benzinskih postaja, elektrana, tvornica za njihovu opremu, ostati bez posla. S obzirom na potrošačko društvo u kojem živimo, što mislite, kakve će biti posljedice za milijarde ljudi u cijelom svijetu koji će istovremeno izgubiti posao? Hoće li ih hitko trebati? A ova će situacija izazvati lančanu reakciju. Ti milioni ljudi više neće moći kupovati ili koristiti usluge koje se plaćaju. Zaustavit će se trgovinski promet i proizvodni pogoni. To će utjecati na milijarde ljudi koji će ostati bez posla i sredstava za život. U vezi s tim, radna snaga širom svijeta pojeftinit će. To će prouzrokovati nesklad u trgovinskoj i proizvodnoj sferi, socijalnu napetost, podjelu društva na siromašne i bogate. Te će podjele zauzvrat uzrokovati porast kriminala, razbojništva, konflikata, sukoba i nezadovoljstva vlašću. Ljudi će izaći na ulicu. Napokon, glad je najsnažniji poticaj za počinjenje ilegalnih i nečovječnih radnji. Sve će to dovesti do kaosa. Ova će kriza utjecati na sve zemlje općenito. One će pitanja početi rješavati silom, a to će dovesti do smrta milijardi ljudi. Napokon, potrošačkom društvu gospodarstvo diktira sve. Kao krajnji rezultat, paradoks. Uvođenje jednostavne tehnologije koja može poboljšati život ljudi dovešće do katastrofe na globalnoj razini. No, suština problema nije u tehnologiji, već u današnjem stanju u društvu. Dakle, ispitali smo scenarij razvoja događaja u potrošačkom formatu društva, ali postoji i drugi scenarij. Ako promijenimo format u kreativni, tada će ova tehnologija biti vrlo isplativa. U kreativnom društvu ekonomija ne može postati ugroza životima milijuna ljudi, jer na prvom mjestu vrijednost je ljudskog života. A svi uvjeti postojanja usmjereni su na poboljšanje kvalitete ljudskog života.
Tehnologija generatora energije bez goriva pomoći će ljudima poduzeti prve korake prema obnavljanju resursa planeta i daće mogućnost manipulirati drugim vrstama energije. Učinit će mogućim ekspanziju ljudi na druge planete, što znači da će dovesti do trenutnog napretka i povećanja populacije ljudi. No ovo je drugačiji scenarij događaja koji ljudi tek trebaju izabrati. Da, danas je akutno pitanje umjetna inteligencija koja će nam uzimati poslove. Ipak ima i drugih pitanja. Uvođenje GBG-a u kreativno društvo će biti prihvatljivo svima. Iz perspektive okoliša i opet nitko neće izgubiti posao. Pa čak ni oni koji ga nemaju neće postati siromašni. Jednostavno, zbog toga i jest kreativno društvo. Ali što ćemo dobiti za uzvrat? Dobit ćemo izvore energije koji će premašiti čak i kapacitet cijelog čovječanstva ukupno. Količina energije koju je čovječanstvo stvorilo tijekom cijele svoje povijesti je ništa u usporedbi sa samo jednim uređajem. Takva cifra ne postoji. Zašto? Jer je GBG sposoban izvući i stvoriti onoliko energije koliko nam treba u bilo kojoj točki svemira. Naglašavam, i ne samo na Zemlji. Korišten je, pa to je već prošlost i ne dotičimo se. To jest, na takav način, prijatelji, ispada da je ono što je prihvatljivo i povoljno u kreativnom društvu, smrtno opasno u potrošačkom formatu. Eto po čemu govorimo da je jedina opcija izgradnja kreativnog društva. Ali da bismo ga izgradili, svi se moramo ujediniti. Čak i onima koji nas kritiziraju, jer bez njih ne možemo učiniti ništa. Moramo se ujediniti s onima koji ne žele ništa učiniti i koji leže na divanu, s tima koji prebacuju odgovornost, pa recimo sa svima. Zašto? Zato što smo svi mi čovječanstvo i da bismo izgradili ujedinjenu civilizaciju i zaista mogli podnijeti današnje izazove, ove katastrofalne izazove, to je problem s kojima se čovječanstvo nikada ranije nije suočilo. Moramo ga riješiti i prevladati. Imamo samo dva puta. Ili ćemo riješiti ovaj problem, ili ga nećemo riješiti. Ako ga ne riješimo, prestajemo postojati. Ovo više nije bajka, o tome se posvuda otvoreno priča. Thank you.